Vrijedne ruke mladih mostarskih studenata danas su ubrale plodove svoga rada. Na red je došla berba grožđa u vinogradu o kojemu su brinuli cijelu godinu. Ni visoke temperature nisu spriječile studente Agronomskog i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta da berbu obave u veselom ozračju. Nismo se umorili, berba teče po planu. Možda prinos bi trebao biti malo bolji. Neki mehanički kvar nam se desio, ali evo, mi smo zadovoljni. Kakva je kvaliteta ove godine? Pa nije baš nešto dobra, ali nije ni loša, što bi rekli naši ljudi. Pa solidan, prosječan urod, prosječno dobra kvaliteta. Na ovu godinu bilo je dosta suše, za ovi vamo kraj. Iako su uvjeti vamo inače idealni za proizvodnju grožđa, ima dosta sunčanih dana sa prilično dobrim oborinama i tlo je stvarno dobre konstrukcije i sve vidimo kako je tu kamenito je tlo, dobro propusno i... Evo sad ste u fazi branja grožđa, što dalje ide? A dalje ide grožđa na nešto će se prodati, a nešto će fakultet vjerojatno praviti za svoje vino. Kakvo je? Evo probajte. Odlično. Nadam se i ja da je. Meni isto je. A dobra kvaliteta rezultat je rada i brige za grožđe. Od početka godine studenti su prošli sve faze, između ostalog od rezidbe i tretiranja protiv bolesti do današnje berbe. Pa treba znati sve faze koje se rade prije toga. Sad je na redu berba, a prije toga smo pljevili, najviše pljevljenje. Kako bi grožđe moglo uspjeti bolje. Evo, koliko je vama kao mladoj osobi zanimljivo baviti se uzgojem grožđa? Pa to sam pisala, to što volim, volim rad to i učit to u vezi toga. U nastavi pomaže mnogo, jer bez prakse znanje nam je džaba. Na fakultetu dosta znači zato što se izvježbate, steknete nekakav dojam kako to sve izgleda u svim granama i važno naravno za fakultet praksa kroz neke bodovanje i daljni upis na više godine. Pa ne znam, mislim nama je važno naravno da se izvježbamo jer u poljoprivredi nema, teorija je manja stvar, važnija je praksa pa onda mislim da je to nama puno bitnije nego nešto drugo, tipa da sjedimo u predavaoni ili nešto tako. Ovakav vid praktične nastave osim bodovanja na fakultetu svakako će doprinijeti i budućem zaposlenju. Iako je sve manje mladih ljudi koje uzgoj grožđa i općenito agronomija zanimaju, studenti Agronomskog i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Sveučilišta u Mostaru svojom voljom dokazuju suprotno. Čime se planirate baviti nakon završetka fakulteta, je li to možda vinogradarstvo? Pa možda, ali ja nekako idem na to da idem sa stočarstvom, zootehnikom i tim granama. Vezana za životinje, za uzgoj životinja. To su neke grane koje su većinom zakinute kod nas. Nema baš mladih ljudi da ih to interesira. Eto, odmalena sam, tako u tome imam OPG doma, pa zanima me to i zato sam odabrala taj fakultet. U današnjoj berbi studentima su pomagali i sami profesori. Vidi iz prve ruke što se sve radi, kako radi, neki nisu imali priliku prije boraviti u vinogradu, vidjeti kako se sve to radi, a ovdje sad imaju priliku. Danas neki imaju koji prvi puta radi berbu grožđa. Dakle, ne mogu će biti da završiš studij agronomija da nisi nikad bio u vinogradu ili radio berbu. Evo, vi ste cijeli dan s njima. Što kažu? Jesu li zadovoljni? Hoće li se možda netko nastaviti baviti ovim? Pa neki od njih već imaju svoje privatne vinograde, neki danas nisu došli upravo iz tog razloga beru doma svoje vinograde, ali bit će vjerovatno kandidata za nastavak. Posebno što sad imamo i taj diplomski studij vinogradarstva i vinogradarstva, tako da bit će vjerovatno kandidata. Ako je suditi po današnjoj berbi budućih vinogradara, svakako će biti. Točna količina uroda za vrijeme snimanja nije bila poznata, no procijenilo se 7 do 8 tona grožđa. Pored prodaje, istaknuli su s fakulteta, očekuje se i dobro vino.